U Crikvenici je u organizaciji turističke zajednice grada Crikvenice i suorganizatora talasoterapije održan drugi po redu turistički forum posvećen zdravstvenome turizmu. Ovogodišnji turistički forum nazvan je Crikvenica za dušu i tijelo, a održan je u talasoterapiji Crikvenica, medicinskoj ustanovi s bogatom tradicijom od preko pola stoljeća, koja ima vrlo važnu ulogu u razvoju zdravstvenog turizma na Crikveničkoj rivijeri. Povod prvim organiziranim dolascima turista u Crikvenicu bio je uglavnom zdravstvenog karaktera, a Crikvenička je rivijera među prvima u Hrvatskoj započela njegovati tradiciju zdravstvenog turizma. Zdravstveni turizam i danas ima istaknuto mjesto na rivijeri Crikvenica. Razvija se u skladu s destinacijom, trendovima u turizmu te zahtjevima i potrebama suvremenog čovjeka. Vrijednost foruma su i ove godine prepoznali uvaženi pokrovitelji, predsjednik Republike Hrvatske gospodin Ivo Josipović, Ministarstvo turizma, Ministarstvo zdravlja, Hrvatska gospodarska komora, Primorsko-goranska županija, grad Crikvenica i Jadrangalenski laboratorij Rijeka. Osnovni ciljevi ovogodišnjeg foruma su utvrđivanje stanja, odnosno ponuda zdravstvenog turizma na rivijeri Crikvenica, tržišno pozicioniranje zdravstvenog turizma kao selektivne vrste turizma, definiranje različitih pristupa, metoda i strategija za bolje povezivanje zdravstvenih institucija, objedinjavanje zdravstvene ponude i njezin plasman na tržište te perspektiva rivijere Crikvenica u kontekstu razvoja zdravstvenog turizma. Poštovane dame i gospodo, dobro jutro, dobar dan. Doista vam zahvaljujem u svoje osobno ime, ali i ime svih zaposlenika talasoterapije Crikvenica da ste danas došli ovdje u našu ustanovu da sudjelujete u radu ovog drugog turističkog foruma. Ja bih htio reći par riječi vezano za današnji fokus svih nas koji ovdje ćemo boraviti i čime ćemo se baviti, a to je razmišljanje, promišljanje o razvoju zdravstvenog turizma. Dakle, Crikvenica, kao što je uvodničar rekao, i cijeli naš Kvarner ima svoju tradiciju koja traje stoljeće i više od toga. Samo da se podsjetimo, službena brojka za grad Opatiju je 170 godina turizma, za Crikvenicu je već 126. godina, slično je Lošinj i druge naše poznate destinacije. Predavači na forumu i ove su godine bili stručnjaci iz područja medicine, turizma i gospodarstva koji su predstavili brojne zanimljive i edukativne teme, poput umrežavanjem i suradnjom do cilja, Hrvatska zemlja zdravlja, zdravstvena industrija ili industrija zdravlja, ljekovito bilje na području Crikvenice i Vinodolskog zaleđa. Drugi puta za redom, dakle od početka sam s ovim forumom. Ja bih rekao da je ovo zaista jedna velika inicijativa, značajna inicijativa. Treba se s time i zahvaliti i čestitati naravno organizatorima, svima onima koji su pridonijeli da se ovo dogodi. Jer zaista nije lako ova zahtjevna vremena bilo što organizirati, kao da je ovakva značajnija događanja. Vjerujem da ćemo kroz i ovaj današnji forum zaista izmjenom iskustava, izmjenom znanja doći do nekakvih novih, boljih rješenja. Iako se sutra nešto od onoga što ćemo danas govoriti primjeni u praksi, onda možemo kazati da je taj i ovaj forum zaista i uspio. Dakle, treba kazati da smo u ovu turističku godinu prije svega ušli sa realnim očekivanjima, da smo na početku turističke godine kazali da želimo na neki način ponoviti fizičke pokazatelje iz 2013. a da bi željeli svakako u 2014. imati nešto veće prihode za 2-3%. Drugi turistički forum vrlo je uspješno odrađen. Preostaje pričekati sljedeću godinu i sljedeći forum koji će nam zasigurno donijeti mnoštvo novih, zanimljivih i edukativnih priča.